Ulaz u knjižnicu zabranjen. Priču je napisala i ilustrirala djevojčica Elena Zadravec. Poslušajte. Podrum. Knjižnica. Nikad u nju nismo ušli. Ravnateljica je to odavno zabranila. Naša škola puna je starih stvari koje podsjećaju na čarolije i drevne legende. Tara, jednorog i patuljak pitali su se što se sve nalazi u knjižnici. Postoje li tajna vrata koja nas vode u neki drugi svijet? Stalno su razmišljali o zmajevima, kokošima, duhovima, pa čak i vješticama. Opasnim knjižničarkama koje su se skrivale u toj misterioznoj knjižnici. Jednom, dok su čekali nastavu, ugledali su otvorena vrata knjižnice. Pojurili su unutra, sakrili su se iza vrata i čekali. Bum! Vrata su se naglo zalupila. Sa strahom u očima nastavili su hodati stvarajući melodiju svojih koraka na škripavom podu. Došli su do dugog hodnika s oslikanim zidovima. Nekom čarolijom pred njima se stvorio najšareniji zid. 10 milijuna različitih knjiga i tajanstvene staklene kutije u kojima su se čuvala velika blaga poznatih bajki. Snjeguljičina jabuka, Pepeljugina cipelica, Mač kralja Artura i još mnoge druge tajne. Zamijenili su i začuđeno gledali. Što su dublje ulazili, sve više tajnovitih stvari teturalo pred njihovim zbunjenim očima. Začuli su glas. Odzvanjao je knjižnicom. Dugo nitko nije dolazio. Ja sam knjižničarka, zatočena ovdje s knjigama i oživljenim predmetima iz čudesnih priča. Nastala je velika zbrka jer predmeta je bilo bezbroj. Svako dijete koje je zakoračilo u školu oživjelo je jedan predmet. Jednostavno su morali knjižnicu zatvoriti. Pričala je da je jednom davno Trnoružičino vreteno uspavalo sve učitelje u školi. Od tog dana ravnateljica je bila primorana zatvoriti knjižnicu s knjižničarkom kako bi izbjegla kaos. Knjižničarka se požalila kako već godinama nije izašla. Iz drevnih knjiga u knjižnici saznala je da bi ovu čaroliju mogla uništiti jedna neobična crvena ruža. Bez te ruže čarobne sestvačice nikad neće smiriti, a knjižnica će ostati zaključana zauvijek. Djeca su odlučila pomoći. Još iste noći izašla su kroz neobičnu rupu iz knjižnice i otputovala u zemlju ruža. Ondje je bilo na tisuće crvenih, žutih, plavih i ljubičastih ruža. Sve su bile naoko jednake. Hodali su među ružama i tražili posebni znak, ali ništa nisu vidjeli. U središtu vrta stajala je tužna vrba. Kada su stigla do nje, djeca su se naslonila na njeno dablo, deblo i nekim čudom zaspala. Sanjala su tu posebnu crvenu ružu. Njezin sjaj milovao i mjelica. Lagano su otvorili oči i, misleći da još uvijek sanjaju, ugledali crvenu ružu. Tara je pažljivo ubrala ružu, podigla ju je i pokazala prijateljima. U trenutku kad su svi dodirnuli listove ruže, zapuhao je snažan vjetar i našli su se u školskoj knjižnici. Vani je grmjelo, počela je padati tuča, kroz školski dimnjak izlazio je crni, gusti dim. Ruža je zasjala toliko jako da je čarobna svjetlost prekrila cijelu knjižnicu. Tog trena neobične čarolije
koje su stvarale nemir, nestale su. Knjižnica je sada zauvijek otvorena, a na vratima u znak dobrodošlice svako dijete dočekuju novi knjižničari. Tara, Jednorog i Patuljak.